Svaki dan se suočavamo sa velikim brojem pitanja. Što ću obući, kako će vrijeme danas biti, kako ću sve strpati u svoj raspored. No pitamo se i ona složenija pitanja. Zašto sam ovdje? Koja je moja životna svrha? Ima li sve ovo smisla? U ovoj dobi u kojoj jesam, neka pitanja me, u biti tražim odgovore na neka pitanja i po njegovoj priči sam saznala u biti da mogu na Alfi doći do nekih odgovora, tipa koja je moja svrha ovdje. Alfa je mjesto gdje možeš biti ono što jesi, reći ono što misliš i dovesti sve u pitanje. Nema pitanja koje je prejednostavno ili prekomplicirano. Tvoje mišljenje nam je bitno. I think Alfa can do what is since the beginning the most important job for a Christian, bring people to Jesus. Niko ne voli da mu se nešto nameće, da mu se nešto govori kako treba, šta treba, nego jednostavno je pušteno ljudima da iznose svoja mišljenja i da razmjenjuju stavove. Pođite zajedno s nama na putovanje na kojem ćemo se susresti s pitanjima o životu, vjeri i o smislu života. Sjećam se jedne gospođe koja je vrlo bila i mrka kad je došla prvi put i jako je depresivna bila. Ona je živnula nakon 2-3 puta što se tu smo se našli. Ona je vesela. Ja kad nju vidim sad, ona je vesela i to je meni ono nevjerovatno. Dobrodošli ste vi koji imate pitanja, koji tražite, koji imate sumnje. Vi koji ste razočarani, ljuti, skeptični, svi ste dobrodošli. Ti si dobrodošao.